U Mostaru je otvoren 25. međunarodni sajam privrede koji traje do 20. aprila. Više detalja donosi kolegica Sabina Buzaljko. Sajam je svečano otvoren, a svečano ga je otvorio premijer Republike Hrvatske Andrej Plenković, kako je bilo i najavljeno. Hrvatska je, podsjećamo, i partner ovogodišnjeg sajma, zemlja partner. U svom obraćanju Plenković je naglasio važnost suradnje, posebno na ovom ekonomskom planu, svih zemalja u regiji, ne samo Bosne i Hercegovine i Hrvatske, i naravno još jednom čestitao Bosni i Hercegovini otvaranje pristupnih pregovora sa Evropskom unijom i naglasio kako ta šansa treba biti iskorištena. Osim Plenkovića, svečanom otvaranju su prisustvovali i BH zvaničnici Milorad Dodik i Radovan Višković, predsjednik, i premijer Republike Srpske Nermin Nikšić, premijer Federacije Bosne i Hercegovine, te Borjana Krišto, predsjedavajuća vijeća ministara, i naravno Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije, koji je u Mostar doputovao sinoć. Oni su se sada uputili u obilazak paviljona, u obilazak štandova, posebno ovdje sa naglaskom na štand Republike Hrvatske koji se prostire na 200 kvadratnih metara, a na samom sajmu je ukupno 800 izlagača iz čak 30 zemalja, zemlje i svijeta. Predlažem da poslušamo izjave sa svečanog otvaranja. U narednih 5 sajamskih dana do 20. travnja i predstavljanja izlagača iz 30 država svijeta bit će upriličeno mnoštvo poslovno korisnih tematskih konferencija, stručnih skupova, okruglih stolova i niz drugih značajnih zbivanja. Ovogodišnji sajam slavi lijepu obljetnicu od 25 godina održavanja. Čestitam organizatorima, ali i svim izlagačima koji se kontinuirano trude da sajam svake godine bude na višoj razini. Mi smo jučer uradili jednu važnu stvar, uspostavili redovnu liniju između Beograda i Mostara. Neće to lako ići, ali sam siguran da će za godinu ili dve to biti jedna od najboljih linija koju će Hercegovina da ima sa svetom, ali će to biti jednako važna linija koju će Beograd i Srbija da imaju sa svetom. Ova zapravo tradicionalna gospodarska manifestacija svake godine nas nekako na poseban način obnovi ovo proljeće u gradu Mostaru. Tijekom svih ovih godina Međunarodni sajam gospodarstva afirmirao se kao jedno posebno mjesto susreta, dijaloga i suradnje na svim poljima, od gospodarstva do politike. Ovaj sajam dolazi u vrijeme koje je posebno važno za Bosnu i Hercegovinu. I želim zaista od srca čestitati prije svega predsjedateljici vijeća ministara, gospođi Krišto, cijelom vijeću, parlamentarnoj skupštini, svim političkim akterima u Bosni i Hercegovini na povijesnoj odluci koju je donijelo Europsko vijeće prije nešto manje od mjesec dana, a to je bila odluka o otvaranju pristupnih pregovora između Bosne i Hercegovine i Europske unije. Značaj te odluke je dalekosežan, on definira reformski put i budućnost Bosne i Hercegovine, europsku budućnost sva tri konstitutivna naroda i svih građana u Bosni i Hercegovini. I meni je izuzetno drago da se to dogodilo na temelju vaših zasluga, na temelju provedenih reformi, na temelju napora koje ste učinili u proteklih nešto više od godinu dana od kada ste nakon izbora 2022. preuzeli ovu časnu dužnost predsjedateljice vijeća ministara, i mislim da je ta dinamika toliko važna i dobra da vam od srca želim da je zadržite, da krenete u velike zahtjevne reformske i transformativne procese za cijelu zemlju. Kao i svake godine i ove godine otvaranju sajma prethodio je niz bilateralnih susreta vodećih zvaničnika Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije i naravno zvaničnika Evropske unije. Susreti su počeli jučer dolaskom predsjednika Aleksandra Vučića na Mostarski aerodrom, čime je ozvaničena linija Mostar-Beograd. On se susreo sa predsjedavajućom vijeća ministara Bosne i Hercegovine i čelnikom Hrvatskog narodnog sabora Draganom Čovićem i dakle predsjedavajućom vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjanom Krišto. Prije to
toga Čović se sastao sa posebnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine i druga regionalna pitanja Zapadnog Balkana Miroslavom Lajčakom, koji je također danas bio prisutan ovdje na otvaranju sajma. Tokom tog susreta zaključeno je kako Bosna i Hercegovina mora iskoristiti šansu koju je pruža Evropska unija otvaranjem ovih pregovora i napredovati u reformama. Kažemo još da su susreti na marginama sajma nastavljeni i jutros kada je održan susret Borjane Krišto Miroslava Lajčaka, nakon čega je u 10 sati upriličen sastanak Borjane Krišto Dragana Čovića i premijera Hrvatske Andreja Plenkovića. Evo dakle, sajam je svečano otvoren, očekuje se zaista rekordan broj posjetilaca ove godine i kažemo da on traje do subote, sajam ostaje otvoren do subote 20. aprila. U narednim informativnim emisijama donosimo više detalja sa ovog događaja iz Mostara. Za sada toliko. Sabina Buzaljko javila se za Dnevnik. Sabina, hvala ti.